svaki početak je težak, jel tako? Da li sam očekivao? Pa s obzirom kako smo ekipu slagali smo između Sesveta i igrača koji su došli nam 3-4 pojačanja sa strane, gdje smo se zaista borili za opstanak, gdje se ekipa zapravo borila za opstanak. Mislim da smo ih zaista doveli u te dvije godine i digli na jedan dobar nivo. I iz vrlo jednostavnog razloga što smo zaista puno radili, nismo komplicirali, nismo izmišljali toplu vodu, nego jednostavno smo se pridržavali najosnovnije stvari. Radi i to će ti se uvijek vratiti. Tako da zaista, i kad smo prošlu godinu ušli u rang više, sam rekao, ljudi, mi ćemo napast Premier ligu. Što sad ovo znači za trenutno za klub? Pa znači sigurno puno više angažmana. Puno više angažmana uprave, kluba, a isto tako i igrača. I svjesni smo te činjenice da moramo se jednostavno pojačati u svim segmentima koji sport ima. To znači i upravni dio, i škola rukometa, i trenerski dio, isto tako i igrački dio. Znači bit će sad puno posla, sad tek posla zapravo pravi krećan.